Zdravo fanovi, znam da se sigurno pitate kako je prošla operacija. Kao što vidite po mom ružu, savršeno. Još sam jučer imala minus 10, a danas sam već na 85%. Ne znam to izračunati, ali dosta dobri rezultati. Ne mogu reći da je prošlo bez komplikacija. Jučer sam dosta plakala, ali vrijedilo je svake proliverne suze i centa. Preporučujem svima. Hvala što ste pratili moje putovanje i do sljedeće operacije. Ha ha ha.